Ja sam Mladen Švarc, u ime Boga i hrvatskog naroda. Hrvatska, braćo i sestre, slušajte. Da bismo ti narode u ovoj katastrofalnoj situaciji uopće mogli pomoći, trebamo apsolutne ovlasti, neograničene diktatorske ovlasti. Da se takva stvar može ostvariti vlast, morat ćemo mijenjati ustav. Program u bitnomu za gospodarske reforme moraju biti korijenite. Prvo jaka država, čelična šaka, a onda nacionalizacija svega opljačkanog i rasprodanog. Proizvodnja i izvoz ispred trgovine i uvoza. Ako treba, razmjerna autarkija, samodostatnost. Opće nacionalna solidarnost, država nacionalna i socijalna i pravedna. Dalje, besplatno školstvo i zdravstvo. Stalički sabor, nestranački, korporativna država, generalna amnestija za sve, ali uz povrat smrtne kazne, streljanjem i vješanjem. Zaštita časti hrvatske nacije. Ne u EU, ali nažalost ulazimo i trebamo jaku vlast da nas zaštiti od Europske unije. Neutralna republika, dobri bilateralni odnosi sa svima, vrijeme. Obnova i jačanje hrvatske oružane sile, van iz NATO pakta iz Haga. Vrijeme je isteklo, nažalost svjetlo je pregorilo. Država koja odgovorno skrbi o pokrajinama, iskoristit ću repliku za nastavak. Repliku ćete nastaviti u trenutku kad dođe do te situacije za replike. Evo, prvi put smo čuli poziv na diktaturu. Hvala vam lijepa, vaša minuta istekla.